Svima nam je poznata situacija u svijetu u kojem živimo i svi znamo da je puno oko nas neopraštanja. Tolika braća i sestre, primjerice zbog podjele imovine, međusobno ne pričaju ili su u neopraštanju, u mržnji. Svatko zna za takve situacije. Toliki je neki put prijezir, neopraštanje među supružnicima koji su se razdvojili, koji su se rastavili, koji su se zamrzili, koji nisu međusobno oprostili. Susjedi koji žive ne govore ili se mrze. Mržnja među narodima, to sve znamo i toga smo svjedoci. Mržnja među kršćanima, govor mržnje između kršćana. To su vrlo česte situacije. I na kraju, mržnja i zavist u samoj katoličkoj crkvi, među katolicima. Vidimo i znamo za tu stvarnost. E, unatoč tome, danas Isus u Evanđelju naziva opakim i nemilosrdnim svakoga tko od srca ne oprosti svome bratu. To je ultimativni Božji zahtjev. I da bismo svim srcem se odlučili za praštanje, Božja nas riječ danas posebno upozorava na opasnost mržnje. Pa smo čuli u prvom čitanju u knjizi Sirahovoj, mržnja i srdžba jednako su gnusne Bogu. I grešan ih čovjek obje u sebi nosi. Ako čovjek goji mržnju na drugoga, kako može od Boga tražiti nešto? To smo malo prije čuli. Misli na konac svoj i prestani s mržnjom. Sjeti se raspadanja i smrti, kaže nam knjiga Sirahova. Misli na savez, misli na Boga i ne mrzi, oprosti. Evo, to Bog traži danas od nas. Ništa nas tako ne približava i ne otvara đavlu kao mržnju. I nikada nismo sličniji Bogu kao kad praštamo teške stvari. Nikad čovjek nije tako otvorio svoj život i nikad se nije približio Sotoni kao kad okorjelo mrzi. A nikad sličniji Bogu, nikad božanskiji čovjek nije kao kad oprosti najteže stvari. Nikad sličniji Bogu, nikad. Mržnja je, kako kaže katekizam, prema bližnjemu grijeh kojim čovjek bližnjemu svjesno, namjerno, naumice želi zlo. Mržnja prema bližnjemu teški je grijeh kad se drugom svjesno, namjerno želi teška šteta. To je jedno izuzetno teško stanje za onoga koji mrzi. Nekoliko riječi o karakteru, o naravi mržnje. Da vidimo prezir, mržnja, osveta, osvetoljubivost, zlo oko, odakle ono dolazi. Koji je to karakter i narav takvog stanja? Prvo, izvor mržnje je Sotona. Mržnja je glavna pokretačka snaga Lucifera i svih demona. Oni su duhovi, ne posjeduju tijelo, pa zato niti jedu, niti spavaju, niti umiru. Oni nemaju potreba. Ali, nakon što je đavo izgubio svoj sjaj i ne može izravno naškoditi Bogu, on beskrajno mrzi Boga i čovjeka. I svu svoju mržnju iskaljuje na čovjeku. Evo, on je izvor mržnje. Kako kažu mistici, ono što im Bog daje da shvate, mržnja na Boga i na čovjeka je osnovni, jedini pokretač, motiv đavolskog djelovanja. Mržnja. Mržnja, nema drugoga. Ne goni ga nikakva potreba. Mržnja. Njegova mržnja ide do te mjere da je to ludost. Ja sam imao više puta na egzorcizmu takvo iskustvo. Dakle, to je nezamislivo kakva je to mržnja. I sve su religije svijeta uvjerene u postojanje zlih duhova. I oduvijek je sastavni dio svijesti i iskustva cijeloga čovječanstva da postoje demoni.
To je jedan osjećaj, iskustvo cijelog čovječanstva. Ljudi su uvijek vjerovali da postoje demoni. Iako se to ne može strogo znanstveno-matematički dokazivati. Međutim, mogli bismo reći, razumski dokaz, znanstveni dokaz, da postoji, da je negdje prisutan đavao, je uvijek prema stupnju mržnje. Postoji mržnja koja nadilazi ljudsku sposobnost. Postoje oko nas bezbroj situacija u svijetu koje nadilaze čovjekovu maštu, čovjekovu sposobnost, čovjekovu snagu, ljudski razum. Primjerice, kroz ratove, koncentracijski logori, kada su polja pretvorena u klaonice, to nadilazi ljudsku sposobnost i ljudski um. To je pravi razumski dokaz postojanja đavla. Zlo koje je po svojoj opačini potpuno nadilazi čovjeka. Takva okrutnost, takva mjera mržnje nadilazi čovjeka. To nam je važno znati da znamo kako se trebamo odmaknuti od takvog stanja. Drugo, đavao je čovjeko ubojica od početka. Isus ga definira. Đavao čovjeku želi samo smrt. Uvijek smrt. Koji je plod mržnje? Bol i fizička smrt i vječno prokletstvo, odnosno druga smrt, odnosno smrt duše. Đavao onoga koga instrumentalizira u mržnju, nastoji mu uništiti dušu. Nastoji ga strovaliti u pakao. A onoga ko bi bio predmet mržnje, nastoji fizički uništiti. I po tome koji su plodovi mržnje, uvijek znamo tko stoji iza nje. I treće, mržnja je i glavno đavolsko oružje, sredstvo uništenja ljudi. Sredstvo uništenja ljudi. Ja sam govorio, ali i znamo u knjizi Postanka, na početku kad je čovjek pao, onaj tekst u Svetom pismu koji donosi situaciju, kako je đavao prevario čovjeka. U tom kratkom događaju, u tom kratkom tekstu, bar tri puta laže. Bar tri puta laže. Kaže, zar vam je doista Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Kaže on Evi, laže o Božoj riječi. Zatim, laže o Bogu. Kaže, zna Bog onog dana kada budete jeli sa stabla, otvorit će vam se oči i vi ćete biti kao bogovi koji razlučuju dobro i zlo. Laže o Bogu. Da Bog, evo, krije od njih, da oni ne bi došli do nečega dobrog. I laže o posljedicama grijeha. Kaže, ne, nećete umrijeti. Nećete umrijeti, samo kušajte. Ali osnovni cilj je smrt. On sve laže, samo ne bi li čovjek napravi ono što će izazvati kod njega bol i smrt. Dakle, laž je njegovo sredstvo koje koristi, međutim, mržnja je glavno đavolsko oružje uništenja čovjeka. Znači, mržnja ne samo da pokreće đavla, nego je to i njegovo osnovno oružje. Zato kažemo, čovjek nikad, kad se preda mržnji, nikad nije bliže đavlu. Nikad nije bliže đavlu. I mržnja je negacija same ljudske biti. Zašto? Ona je kao cijanid za našu nutrinu. Zašto ona negira ljudsku bit? Pa zato što je naše srce osposobljeno i stvoreno da ljubi, a mi mu serviramo mržnju. Mi poništavamo svoju bit, svoju svrhu, smisao svoga postojanja. I zato nam, kad govori danas Božja riječ o oprostu, Bog nam daje opreku. Neću oprostiti, hoću li se uputiti prema mržnji? Evo, ovo je izvor mržnje. Demoni, đavo, Lucifer, Soton. S druge strane, nikad nismo sličniji Bogu, kao što smo rekli, kao kad praštamo teške stvari. Što su teže stvari koje opraštamo, to više sličimo svemogućem Bogu. Tu se više pobožanstvenjujemo. Jer Bog neprestano prašta.
neprestano prašta. Majka Terezija kaže, nije dovoljno samo oprostiti, nego moramo i zaboraviti, a da bismo zaboravili, treba nam poniznost. Dakle, naravno da mi psihološki ne moramo, ne možemo neke stvari psihološki zaboraviti. Ne misli se na to, nego se misli da se oprost dogodi od srca bezuvjetno i da se nikad više ne vraćamo na to. Tako kaže majka Terezija. Nije dovoljno samo oprostiti, nego moramo i zaboraviti. Kao što Bog nama, kad oprosti grijehe, ne sjeća se više naših grijeha. Ne vraća se više na naše grijehe. Koga mi trebamo mrziti? Kad ta strast mržnje u nama ima smisla? Samo u odnosu na grijeh. Postoje, dakle, situacije kad trebamo mrziti. Trebamo mrziti kad prepoznamo u sebi sebičnost, kad u sebi prepoznamo zlo, kad nam se nudi zlo, kad nam se nudi grijeh, to trebamo odreći se toga i zamrziti. Za to služi mržnja. Sveta mržnja, mržnja prema zlu. To znači mrziti svoju požudu, svoju sklonost prema grijehu. To da naginjem, da činim zlo. Prema zlu imati odbojnost. Mrziti zlo, a nikada i nikako ljude. Kaže u knjizi Nasljeduj Mariju, donosi Gospine riječi. Nikakva mržnja nije plamtjela u meni, osim mržnje na grijeh, jer on je najveće zlo. I ono što smo malo prije govorili, spominjali, Otac Nebeski Katarini Sijenskoj kaže, svaka savršenost proizlazi iz ljubavi, a ona se hrani poniznošću. A poniznost izvire iz svete mržnje prema sebi, odnosno prema svojoj sjetilnosti. Trebamo mrziti tu svoju sebičnost, a ne bližnjega. Bližnjega treba ljubiti. Kaže, tko ljubi brata svoga, u svjetlosti ostaje i sablazni u njemu nema. A tko mrzi brata svoga, u tami je i u tami hodi. Nikad čovjeka, nego svaki grijeh mrziti. I svoj grijeh, i svačiji grijeh mrziti. Svako zlo mrziti. Kad prepoznam u sebi zbog svoje pokvarene naravi naginjanja prema grijehu, to zamrziti. A ljubiti čovjeka, prihvaćati i sebe, prihvaćati Božju milost, ali mrziti zlo. Evo, to je jedina situacija kada trebamo mrziti i prezirati. I Isus nas poziva danas sa onim što smo čuli u Evanđelju, da nam opraštanje postane druga narav, odnosno prva narav, jedina narav. Ljubav da nam postane narav. Zato kaže Petru, ne kažem ti do 7 puta da oprostiš, nego do 70 puta 7. Da trajno praštamo. Zašto? Trajno griješimo, trajno smo potrebni oprosta i trajno i drugi griješe i potrebni su oprosta. Nema života bez praštanja. Jer je ljudska narav pokvarena i ranjena grijehom. I da bismo opstali, to što isparava grijeh i što unosi grijeh, potrebna je ljubav. Ljubav je odgovor na patnju, na bol, na grijeh. Ljubav je jedini odgovor. Nema drugoga. To je Božji odgovor. Ali i preko nas i u nama. I zato molimo Gospodina i zaključimo sa riječima Svetoga Pisma da nam Bog udijeli milost praštanja. Milost najveće sličnosti s Bogom. Isus kaže, velim vama koji slušate, ljubite svoje neprijatelje, dobro činite svojim mrziteljima, blagoslivajte one koji vas proklinju, molite za one koji vas zlostavljaju. Ne sudite i nećete biti suđeni. Ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Dajte i dat će vam se. Mjera dobra, nabijena, natresena, preobilna, dat će se u krilo vaše, jer mjerom kojom mjerite, vama će se za uzvrat mjeriti. Amen.